Da li vam je želja da se ljudi spase? Ove godine, točnije 11. listopada, je proglašena godina vjere. Premda, kako već znate, mi svake godine organiziramo izložbu kršćanskih knjiga. Ono što je naročito važno je da je ove godine godišnica fakulteta ETF-a se poklapa sa tjednom knjige. Vaša najnovija knjiga mnoge naše ljude iznenađuje jer posvuda počinjete Biblijom kao Božjom riječju. Inkarnacija je upravo sjedinjenje sa svakim od nas na neki način. Dakle, da, u ogledalu gledam sebe, ali misao leti tamo. Dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, s nama je također večeras i ravnatelj izdavačke kuće Glas Koncila, gospodin Stjepan Pogačić. Ostale knjige radimo prema onome kako protiče vrijeme. Dragi gosti, dobrodošli u Osijek, u židovsku sinagogu u kojoj se sabire kršćanska zajednica. Dobrodošli. Ako mi i jest čast biti uvodničar i moderator i sudjelovati u ovom razgovoru, nemala mi je poteškoća predstaviti večerašnjeg autora, profesora doktora Tončija Matulića, jer je profesor Matulić toliko knjiga napisao da je nemoguće sažeto predstaviti znanstveni rad profesora Matulića. Oni koji prate znanstvenu bibliografiju na Crosbyu mogu vidjeti da je samo u 2006. godini objavio 4 knjige. To je bilo prije 6 godina, a koliko pratim rad profesora Matulića, više knjiga svake godine nakon toga je objavio, pa sada vi, ko dobro računate, izračunajte koliko je tu knjiga. Evo, pred nama ovdje na stolu je samo jedan dio tih knjiga. Osim što je i glasoviti autor, profesor Matulić je i sudionik brojnih televizijskih i radijskih emisija, tako da pretpostavljam da ste ga imali priliku i putem medija upoznati. Iako su mnoge knjige profesora Matulića doživjele više ponovljenih izdanja, što govori o njihovoj percepciji, potrebno je izdvojiti knjigu Metamorfoze kulture. Evo, imate ovdje ispred. Tu knjigu izdvajam ne samo zbog njene kvalitete i posebnog mjesta u opusu autora, nego i zato što je ta knjiga 2009. godine dobila prestižnu nagradu Hrvatske knjige godine. Napisana je dakle 2008. a 2009. godine je dobitnica prestižne dakle nagrade Hrvatska knjiga godine. Ove godine profesor Matulić je objavio, i to nedavno, knjigu Vjera i nevjera u 4 oka. Ove godine, točnije 11. listopada, je proglašena i godina vjere. Tako da je ova knjiga, ne samo svojim sadržajem, nego i zbog toga što je godina vjere, izuzetno poticajna i evo, preporučam da je čitamo. Najviše ćemo upravo i o toj knjizi govoriti. No, prije nego što počnemo razgovor s autorom, ponajprije dakle o najnovijoj knjizi, predajem riječ gospodinu Stjepanu Pogačiću, ravnatelja izdavače kuće Glas Koncila, koja je uglavnom, koliko je meni poznato, izdala sve knjige profesora Matulića. Gospodine Pogačiću, izvolite. Zahvaljujem. Dragi prijatelji, 20 dana je prošlo preko 50 godina, odnosno pred 20 dana smo počeli godinu proslave 50. obljetnice izlaženja Glasa Koncila. Prvih 11 brojeva je izašlo pod nazivom Glas s Koncila. Prvi broj počinje vrlo znakovito, jer se veliki kancelar Zagrebačke nadbiskupije, koja se je tada prostirala negdje ovdje od Miholjca, pa do Slovenije, uz Dravu i uz Savu, dakle sa današnjim biskupijama Sisačkom, Požeškom,
Bjelovarsko-križevačkom, Varaždinskom i ostatkom te velike nadbiskupije, Zagrebačkom nadbiskupijom. Dakle, tadašnji zagrebački nadbiskup Šeper pozvan je u Rim na otvaranje zasjedanja drugog Vatikanskog koncila. Sa sobom je poveo i pomoćnog biskupa Laha i veliki kancelar nadbiskupije je ostao sam upravljati takvom ogromnom nadbiskupijom. I upravo taj prvi broj počinje sa time svečano, oni koji su bili u Zagrebu, oni to znaju, kad zazvone zvona katedrale. I on počinje, zašto zvone zvona katedrale? Zato što nadbiskup odlazi u Rim na zasjedanje, a poveo i pomoćnog biskupa, a ja sam ostajem evo ovdje upravljati nadbiskupijom. To je veličanstveno. Iz toga vidimo sve njegove tjeskobe, jer to je zaista bilo veliko područje. Ali tako svečano počinje i na neki način uvod u drugi Vatikanski sabor, tako počinje i proslava glasa koncila koji je upravo iz toga istekao. I zato je ta 50. obljetnica. To je kratki uvod na neki način u osnove nastanka kuće glasa koncila. Dakle, prvo je izašlo 11 brojeva do Božića, tada je bio jedan prekid i tada je počelo tek na jesen ponovo izlaženje u drukčijem obliku, naravno. Prvi ti brojevi su bili umnoženi ciklostilom, a poslije se je prešlo na tisak, pa sve do danas, evo 50 godina, kada tiska se normalno u Vjesnikovoj tiskari i gdje je sve normalno, se radi kao i sve ostale novine. Iz tog nukleusa, da tako kažem, razvio se kasnije i dječji list Mali koncil ili kako ga popularno zovemo MAK. Razvili su se i razni drugi projekti, a s vremenom se je polako razvilo i izdavaštvo, knjiško izdavaštvo. Tako da u sadašnjem trenutku, ovih zadnjih godina, objavljujemo godišnje između 40 i 50 novih ili ponovljenih naslova. Jer mi imamo ipak dosta naslova, barem 10 godišnje, koji su ponovljena izdanja. Tako da neka izdanja, imamo već i 9. izdanje, uskoro, nadam se, i 10. što je jedan rekord, da tako kažem. Ostale knjige radimo prema onome kako protiče vrijeme. Vrijeme traži odgovore na određena pitanja. A i mi sami znamo za neke poticaje koji dolaze, urednici, suradnici, pronalaze teme i knjige koje treba izdati, dok se može za neke od njih prikupiti građa, dok ima živih svjedoka, dok ima lakše dostupnih dokumenata i slično. O čitavoj našoj izdavačkoj djelatnosti bilo bi ovdje preopširno govoriti. Ja ću nastojati skratiti na način da kažem da ovdje ima naših kataloga, pa oni koji žele detaljnije o tome vidjeti što sve imamo u ponudi, mogu uzeti katalog pa će unutra vidjeti. Oni koji imaju pristup na web, na našoj web stranici je najnoviji katalog u kojem su i knjige one koje nema ni u ovom katalogu, jer on je čim izađe već je zastario, jer izađu nove knjige. Prema tome, web je danas ipak dobrom dijelu ljudi dostupan i sve što o koncilu žele saznati o njegovim izdanjima, sve je dostupno, lako dostupno na webu. Ovdje je ipak jedna biblioteka gdje sam rekao da ću o njoj nešto reći, jer smo do sad u toj biblioteci izdali 20 knjiga, a na putu su još 4. To je biblioteka Hrvatska katolička baština 20. stoljeća. To su ove
ove dvije police knjiga o kojima postoji vrlo dobro mišljenje svih koji ih uzmu u ruke. Jer one govore o ljudima koji su iz raznih razloga bili tijekom toga 20. stoljeća zapostavljeni. Najčešće su to bili politički razlozi, jer nisu bili pogodni vlasti zbog svojih pogleda i, dakle, njihova djela su bila u bunkerima, da tako kažem, a oni su bili prešućivani. Ja ću ih samo nabrojiti tako da barem znamo njihova imena, mislim da im to dugujemo. To su Drago Čepulić, Ton Smerdl, Antun Mahnić, koje li slučajnosti ovih dana je pokrenut biskupijski postupak za proglašenjem blaženim. Krčki biskup, a on je bio krčki biskup. Bio je porijeklom iz Ilirske Bistrice, Slovenac, ali je tako uporno radio na organizaciji katoličke akcije da je to neviđeno. I mnogima se zamjerio namjerno, naravno. Umre u Zagrebu. Petar Grgec, Raimund Kupareo, pa opet Petar Grgec, Đuro Arnold, Ivo Lendić, Ilija Jakovljević, Mate Ujević. Za Matu Ujevića ste mnogi čuli. Ove godine trebaju izaći knjige Smiljane Rendić, Čedomila Čekade i Feliksa Nidzijelskog, a u idućim godinama Krune Krstića, Luke Brajnovića, Kerubina Šegvića i Stjepana Cimermana. Jedan poseban tražio sam da vidim ima li netko iz Osijeka na toj listi. Nisam uspio naći nikoga bliže, osim Stjepana Tomislava Poglajena, koji je rođen u Podgoraču kod Našica. Sa Osijekom je vezan time što je u Osijeku polazio gimnaziju, a zatim je prešao u Isočovački red u Ljubljani 1922. pa je filozofiju završio u Francuskoj, teologiju u Luvenu, bio je urednik Isusovačkog časopisa Život od 37. do 41. godine. To je početak rasne teorije. S obzirom da se nalazimo u jednom prostoru koji je najžešće osjetio rasnu teoriju, a Tomislav Poglajen se njom nikako nije slagao, pa je uporno pisao članke protiv rasne teorije. Tako da je zbog tih natpisa njegova družba ga sklonila u Split. Malo su ga 41. maknuli, da ne bude u Zagrebu, jer se očekivalo uhićenje. Međutim, on je i u Splitu počeo djelovati, pa je došao u sukob sa fašističkim vlastima u Splitu. I tada je, vidjeći da su mu za petama, da tako kažem, promijenio identitet. Izašao je iz Isusovačke družbe, iz družbe Isusove, i postao je profesor Kolaković. 43. godine je otišao u Slovačku pod pseudonimom, odnosno pod novim identitetom profesora Kolakovića. I tada je tamo organizirao opet djelatnost, ali takozvanu podzemnu crkvu, iz koje se je nakon demokratskih promjena odmah organizirala redovna hijerarhija u Slovačkoj. Osnovao je takozvani slovačku podzemnu crkvu. Ti članovi još i danas smatraju se njegovim dužnicima. O tome svjedoči i organizirani skupovi o njegovom dijelu, kao i natpisi u slovačkim glasilima. Čak je bio jedan međunarodni skup. Nakon dolaska Sovjeta otišao je u Moskvu i tamo je vodio razgovore sa vrhovnim upraviteljem
upraviteljima Sovjetskog saveza poslije 1945. godine. Po nagovoru, zatim je se vratio u Slovačku, pa je otišao u Ameriku. Po nagovoru američkog biskupa Fultona Sheena diktirao je svoje uspomene američkoj novinarki, one su objavljene kao njegova biografija Božje podzemlje, a 1996. su objavljena je knjiga i kod nas. Drugu polovicu života je proživio isto tako na konspirativan način, divljen svijeta. Bio je u Americi, Indiji, Kini, Vijetnamu, Sjevernoj Koreji i još nekim dijelovima Azije. Uvijek tamo gdje su bila velika idejna previranja. Za vrijeme Drugog Vatikanskog koncila boravio je u Rimu, ali pod imenom Kolaković. Često je mijenjao identitet, umro je u Rimu 1990. i jedino što se zna da je za njega služena jedna sveta misa pod njegovim imenom. Dakle, umro je 90. godine, a ne zna se gdje je pokopan, jer je bio pod raznim imenima. Dakle, do kraja je ostao dosljedan potpune konspiracije. Sa mnogima se sastojao, razgovarao je s njima, znali su da je on, ali on je uvijek bio pod drugim imenom, tako da mu se danas niti za grob ne zna. Dakle, to je enfant terrible koji je polazio Osječku realnu gimnaziju. Njega sam izabrao radi toga da se o njemu čuje, a njegove poglede, dakle, ono što je pisao i što je mislio, sabrani su u knjizi Kršćanski personalizam, koja je kod nas objavljena i može se naći i u knjižnicama, jer je Ministarstvo kulture prihvatilo da za najveće knjižnice nabavi po jednu knjigu, tako da ljudi mogu na taj način knjigu pročitati. Ja bih toliko rekao večeras o našem nekakvom općem statusu, o našem izdavaštvu. Ali cvijet našeg izdavaštva, ja bih rekao da je dr. Matulić. Dolaskom u Zagreb ušao je u Glas koncila kao kolumnist. Dugo godina je pisao svoju kolumnu Bioetika, iz koje je kasnije proizašla knjiga, a zatim su zaredale i druge knjige. Prema onim pojavama u društvu koje osjeća, pa ih obrađuje u Tužaljkama kamenja Hrvatske pustinje, do velikih društvenih problema u Metamorfozama kulture, do etičkih i bioetičkih problema u Bioetici i sličnim knjigama, pa do današnje knjige o kojoj će se posebno govoriti i o kojoj će biti pitanja autoru, o nevjeri i vjeri. I to u četiri oka. Dakle, sasvim izbliza, sasvim otvoreno razgovor, možda o najvažnijoj temi koja postoji u čovjekovom razmišljanju. Ovo smo zamislili, dakle, kao razgovor s autorom. Mi ćemo postavljati pitanja, to će biti dijalog, odnosno budući da nas je više, polilog. Dakle, budući da sam ja uvodničar, evo ja ću iskoristiti priliku da započnemo razgovor sa jednim pitanjem. Profesore Matuliću, pratim vaš rad i čini mi se da sve knjige koje ste napisali su svojevrsno teološko prepoznavanje znakova vremena, kako stoji u podnaslovu Metamorfoza kulture. Dakle, vi jednostavno kao čovjek vjere i čovjek uma prepoznajete znakove vremena i o njima teološki razmišljate i dajete odgovor iz vjere i uma. Pa što su po vama suvremeni znakovi vremena? Hvala na lijepim riječima, pozdrava i uvoda. I sve vas, dragi prijatelji, od srca pozdravljam. Suvremeni znakovi vremena. Kako se u onoj evanđeoskoj tvrdnji otkriva napetost između onoga što mi možemo neposrednim iskustvom dohvatiti
da to znamo. Ali ono što izmiče tome, dakle, govoreći po klasičnom, skolastičnom aksiomu, da nemamo nihil est in intellectu quod prius non fueris in sensu, dakle, da sve što mi govorimo, vidimo, doživljavamo, promišljamo je prošlo najprije kroz našu percepciju, kroz naše osjetila. Ovo bi bio obrnuti put. Da Isus, da znadete tumačiti znakove vanjskoga, ali ne znate tumačiti samo znakove vremena. Evo, to je obrnuti put. Dakle, polazeći od nekog iskustva, od nečega što se ne da na isti način, istim jezikom, istim znakovima poistovjetiti. Evo, to je vjera. To je to iskustvo, unutarnje. Iskustvo živoga Boga, Božje prisutnosti, po vjeri, nadi i ljubavi u nama. I odatle doživjeti stvarnost. Dakle, sve je znak vremena. U istinu sve. Naravno da danas, kako je veliki društveni napredak, kako imamo ogromno ubrzanje, akceleraciju društvenog, pogotovo zahvaljujući tehnici, biotehnici, pa onda koja sama danas već može pratiti svoj autonomni razvoj, neovisno od učinaka koje ona proizvodi na samo društvo, onda nam u susret dolazi more novosti. Zaista živimo u jednoj posve novoj civilizaciji, živimo u posve novim prilikama i to. E sad, jasno, čovjek se navikava jer sve to dolazi izvana. Kako sada toj stvarnosti pristupite onim obrnutim putem kao što samo evanđelja, vi ne znate tumačiti znakove vremena. Dakle, znademo tumačiti prirodne pojave, znademo tumačiti društvene pojave, znademo tumačiti tehničke pojave, tehnološke pojave, znanstvene pojave, kulturne pojave, ali ne znate tumačiti znakove vremena. Doista, danas sintagma znakova vremena se pojavljuje svugdje i svagdje. To su milijunski izgovori znakova vremena danas u svim kontekstima, ali ovaj znak vremena u evanđeoskom smislu, on ide obrnutim putem nego li ga mi tako ga doživljavamo. To je ono iskustvo transcendentnog, osobnog Boga u nama koji nam svoje lice objavljuje na licu Isusa iz Nazareta da vidimo tu stvarnost. I to prepoznavati znakove vremena je zapravo sjekira. Osjećam kao sjekira. No, sve više što raste čovjek u tom iskustvu i fides querens intellectum, no? Dakle, intelektualnog produbljivanja, sve vidim da je to ko sjekira. I kad se vratiš naravno na evanđelju, onda stvarno vidiš. Isus se nije dao sputati ničim, vezati na ništa i u tom ne sputati, ne vezati ničim, otvoriti prostor čovjeku one prave, istinske, autentične slobode, koja je dar. To nije osvojena sloboda. Dakle, zato ti ne treba Francuska revolucija. Zato ti treba križ. Hvala vam. Pretpostavljam da profesor Kuzmić također ima pitanja. Izvolite. Pa, profesor Matulić, vi ste iz znanstvenika, bioetičara, to ste jedno vrijeme i specijalizirali, čak i na glasovitom Rose Kennedy institutu na Georgetown Isusovačkom elitnom sveučilištu u Washingtonu. Vi ste iz te znanosti, iz tog znanstvenog pristupa, krenuli putem otkrivanja, ne samo prepoznavanja znakova vremena, nego i prepoznavanja evanđelja. Vaša najnovija knjiga mnoge naše ljude iznenađuje, jer posvuda počinjete Biblijom kao Božjom riječju iz te perspektive. Jel? Mene bi zanimalo i mnoge od nas kako ste vi sada Bibliju kao Božju riječ otkrili na tom putu, jer ona vam je očito ovdje, ako ne mjerodavna, sasvim sigurno smjerodavna. A drugo, s time povezano, već ste rekli lice, Božje lice, vrlo često tu spominjete osobnoga i živoga Boga, susret s Bogom. Vi ovdje ne krećete nekom klasičnom apologetikom dokazivanja da Bog postoji, nego kao svjedok prisutnosti tog živoga Boga, dakle kao onaj koji ga je osobno susreo u Isusu Kristu. Pa malo nam, a sad kad pratimo vaše kolumne u Kani, nedavno me je nazvao jedan
propovjednik kaže, pa ko je taj Tonči Matulić? Pa taj piše kao prorok protiv oholosti i protiv idolopoklonstva i tako dalje. I dakle, tu ima nečeg proročkog. Malo to povežite. Dakle, znanost, znanstvenik bioetičar prvoklasni, otkriva svetopisamsku poruku kao riječ Božju, o tome je bila sinoda prošle ili pretprošle godine, jel, sada je u evangelizaciji. I sad smo krenuli tim putem, dakle, evangelizacije, gdje svjedočite za osobnoga i živoga Boga, a ostajete znanstvenik. E sad, to bi recimo ovdje ima lijep broj studenata teologije, to će njih posebno zanimati. Jer vrlo često se misli da ako je netko znanstvenik, ne može biti neki uvjerljivi svjedok o živome Bogu. Jel? A vi ste to otkrili i pokazali da se to može. Pa ne, malo nam o tome naglas razmišljajte, o tom svom putu vjere, iskustva i svjedočenja. Hvala vam lijepa. Moram priznati, ono, evo, baš smo se sreli prošle subote na ovom Bioethicist in Central Europe, susretu bioetičara iz Srednje Europe u Zagrebu i to. To ostaje ono kao nekakav prvi trag. To valja priznati da smo mi bioetiku, dok se još samo znalo za Marksa i Engelsa na ovim prostorima, mi smo to kroz teologiju naravno upoznali. Naši profesori teologije su uglavnom završavali vani, većinom u Rimu, ali ne samo, i donosili su, naravno, susretali su se sa tim novim. Dakle, bioetika je malo nakon što je se pojavila kao na znanstvenom obrazorju, kao jedan novi fenomen, novi pojam neologizam, došla kod nas. I to je upravo kroz taj vid moga teološkog odrastanja i sa vremena sam upoznao bioetiku i rekao, to je to. Upravo taj konstrukt. Naravno, sad taj put sazrijevanja, odrastanja ima svoj smisao u tome da kad je čovjek ono posve mlad, posve zanesen, to je stvarno bilo nešto novo, nešto što se u tradicionalnim, klasičnim teološkim traktatima nije susretalo. Nešto što te guralo da moraš se više udubiti u biološke spoznaje, u medicinske spoznaje. Dakle, da moraš biti u dosluhu sa prirodoznanstvenim iznašačima. Pogotovo tehnika, odnosno biotehnika, sa biotehničkim i tako, pa onda uvijek je važna komponenta povijesti. Povijesti biologije, povijesti genetike, povijesti medicine, pa onda dolazi povijesti tehnike, odnosno biotehnike, povijesti genetičkog inženjerstva, pa to se onda stalno skuplja. No? I naravno da ta činjenica te na neki način vuče ono na neka druga područja, ne gubeći ti kontakt sa onim što ti jesi. No? I onda daljnje usavršavanje je dovelo do toga da dok si mlad, to hoću reći, ono pune lana, recimo to tako, gordo zvuči, zdravo ambiciozan i to želiš to ovladati, savladati i tako, doći do nekakvog uvida. Doći, evo, ta bioetika je pokušaj onoga što ja nisam našao tada, do kraja 90. godina 20. stoljeća kod njegovog autora, da kaže, da definira identitet bioetike. Da definira identitet bioetike. I sad, to je to. Ne znam što bi, nakon toga bi se moglo samo braniti ako netko obara to. Ali to naravno ne ide, postoje druge mogućnosti, drugi proboji, druge načini, drugi pristupi i sve peti to, ali ostaje ključno pitanje koji je to identitet bioetike. To je taj i tu, onda čovjek ono staje, sad moramo čekati neko drugo vrijeme kad se ponovno budemo vratili tom temeljnom ključnom pitanju, kako se to zove, epistemološki status bioetike, šta je to, di ćemo je smjestiti i tako dalje.
I onda živeći naravno u Hrvatskoj, sad dolazi to ključno pitanje, susrećući se upravo, a bioetika je otvarala ta razna vrata, te razne suradnje, razne i to. Onda se je počelo događati da postaje kao neki sinonim, kao neki maskota, neki zaštitni znak. Onda mi je to počelo smetati. Nije to ničije privatno vlasništvo, najmanje moje. Naprimjer, da kažete, kao što kažete, Aristotelova filozofija. Kad bi se mogao Aristotel dignuti, koliko sam ga ja razumio, on bi sve molio, nemojte to zvati Aristotelova filozofija. Zovite samo filozofija Platonova, Tomina, Augustinova, Kantova. Možda Kant, možda još i bi. I razumijete o čemu govorim? Ali mi, naravno, neraskidivo nešto vežemo za nekoga. A onda to počne, naravno, smetati, počne ti negoditi. Evo, to je bio isto tako jedan od razloga. Drugi, onaj negativni vid, ona sjena koja je to pratila, učinio se dobar posao sa to. Bioetika. Ma, pusti me. Sad, živeći tu u tom kontekstu, nastaju problemi. Domaća crkva naša, pastoral, poslanje. Biva čovjek izazvan i jednostavno, rekao sam da, to se ne može ostaviti po strani, ali se mora čovjek odvažiti, upustiti, poput u konačnici svih velikih naših učitelja, koji su se odvažili o svemu promišljati. Svaku temu uzeti. Dakle, odvažili su se biti aktualni. Odvažili su se biti korisni. Korisni za zajednicu kojoj pripadaju. Pomoći toj zajednici da ona sama može se ohrabriti, sklopiti šatore, sakupiti stado, počistiti smeće i iz jednog tabora u pustinji maknuti se malo naprijed. Pa opet podignuti šatore, opet pustiti stoku, opet se nastaniti i tako hoditi kroz tu pustinju. Odvažiti se, mrnuti sa mrtve točke, tu gdje se zapelo i to. Na temelju ove odgovornosti, to naravno nije lako. Ja moram reći, što može gordo zvučati, i ovi vaši komentari aludiraju na to. Toliko intimno osjećam prst Božji u sebi i to. Toliko intimno da bi možda bilo bolje da ja sad zašutim i da vam govorim o onom što osjećam, što mi taj prst piše po duši. Ali ipak smo ovdje se sabrali na ovoj točci, u ovom sadržaju i držimo se radije toga. Dakle, da možeš u svom teološkom radu i promišljanju stvarno aktualizirati iskustvo Božje blizine. Ono iskustvo koje nosiš u sebi, to je iskustvo vjere. Što je za nas živi osobni Bog koji je u nama i s nama. To je naša vjera. Nema drugog. To je vjera. S ove strane je vjera. S one strane je veliko tajstvo za koje kaže Pavao, sada smo ovo gledali, onda će to biti licem u lice. Evo, i odjedanput se okreće u tome što je vrijedno za svakog velikog teologa da se vidi, pa da, to vjersko iskustvo, ta vjera koju nosimo u sebi, a to je Bog, živi Bog, osobni Bog u nama, to sveto evanđelje koje smo primili, koje nas oblikuje iz dana i danas oblikuje i svaki dan žalimo što još više nismo oblikovani, što još nismo savršeni, kako kaže Pavao, obnavljajte se, preobražavajte se obnavljanjem svoje pameti da mognete razabrati što je dobro, što je volja Božja, što je njemu milo, što je savršeno. Dakle, savršeno do onog krajnjeg. I onda trčiš. Evo, taj prvi zaletaj su u ovoj fazi o kojoj govorimo, naravno, koja ne graničimo to sada, Bože sačuvaj, onda upadamo još u jednu goru stvar o kojoj ne želimo razmišljati, metamorfoze kulture. Teološki promisliti stanje, naše današnje stanje. Tu sam susretao i svećenike, pa i biskupe,
susretao sam vjernike pogotovo i tako dalje, koji tako naivno, tako dobročutno se penju na krila znanstveno-tehničke civilizacije, ne uviđajući koje su njezine tamne strane. Evo, to je podvig toga. Uvidjeti da je sjajno, ima tehniku, mikrofone, struju, nuklearnu energiju, sve živo, ali da povratno znanstveno-tehnički pothvat koji nam pomaže da živimo ljudskije, čovječnije ako hoćemo, osigurava nam uvjete blagostanja, standarda na komunikacijskoj razini, na bilo na izdavačkoj, bilo kojoj, s druge strane ima i one tamne strane, one sjene koje su velika prijetnja i ako previdimo to, ako ne vidimo, onda u što upadamo? Upadamo u ono što nam nevjera i vjera govori, mi se zapravo počinjemo klanjati idolima, odnosno bogovima. Tako nam se znanost pretvorila u Boga, tako nam se tehnika pretvorila u Boga, tako nam se umjetna oplodnja pretvorila u Boga, tako nam se eutanazija pretvara u Boga, to jest hoću vratiti, medicina u Boga, tako nam se sve pretvara u Boga kojemu se mi klanjamo i koji nam jednostavno kroji ne nešto, neko znanje na fakultetu ili nešto što se napiše u knjigama, kroji svakodnevni život. Evo, zato je taj poticaj. I taj poticaj dolazi od vjere. Vjera naša Božja riječ. To je njezina snaga. Da uistinu, kako kaže tamo u Hebrejima, živa je Božja riječ i djelotvorna kao dvosjekli mač. Ona rastvara duh, dušu i tijelo. Evo, da možeš sa mačem, sa nožem, sa sabljom, metafora naravno, Božje riječi, zapravo provoditi najfiniju kirurgiju današnje zbilje, a kirurgija, naravno teologa je uvijek kirurgija duha, kirurgija duše u metafori i možeš vidjeti što se tamo skupilo, što se nataložilo, da bih pomogao sebi, polazeći od sebe, ali pomogao i zajednici, pomogao ljudima današnjeg vremena da uvide malo kritičkije, dublje, da ono što ulazi u naše osjećaje vidimo i doživljavamo i što ćemo se sada svađat da nam kamera nije korisna stvar. Ali da vidimo im tamne strane toga vremena. To je snaga Božje riječi. Mislim da možete sada vidjeti zašto su profesora Matulića nazvali prorok. On je čovjek pisma, čovjek riječi, čovjek duha Božjega, čovjek vjere, ali čovjek svoga vremena, koji prepoznaje znakove vremena i tumači ih iznutra, po duhu i po riječi. To su proroci. Gospodine Pogačiću, ja bih vama dao riječ, ali vi ste s autorom puno više nego mi. Vi ste njegov izdavač, nemojte se ljutiti, mi imamo jako puno pitanja. A ono što se meni nameće, dakle, profesore Matuliću, vi kao čovjek pisma, riječi, duha, kao čovjek vjere, ali istodobno je kao znanstvenik ste i čovjek uma, dakle, čovjek vjere i uma. Meni se čini, a to naslučujem i u vašim knjigama, da jedan od suvremenih znakova vremena sužavanje pojma uma ili rascjep vjere i uma. I da je to velika opasnost koja se nadvila nad suvremenu civilizaciju, jer taj rascjep odvodi u fundamentalizme. Bilo u racionalizam, s jedne strane bilo u fideizam. I sjećam se predavanja Benedikta XVI. U Regensburgu, vjera, um i sveučilište, gdje je upravo detektirano to sužavanje, tehničko, pozitivističko sužavanje uma, koje zapravo postaje svojevrsna ideologija, velika opasnost. Dakle, kao čovjek vjere i čovjek uma, što možete reći o tom suvremenom sužavanju uma, što je zapravo jedan od najvećih, najznačajnijih znakova vremena? Sjajno ste to analizirali, ja samo na to mogu dodati sljedeće. Mi zapadnjaci uvijek polazimo od nekih koncepata, no, naše mišljenje je tako uobličeno da postavljamo koncepte, evo, tako, kad govorimo o današnji um, čak bi se usudio reći da je um prilično zaboravljen, da je um prilično stavljen po strani. Imamo vladavinu razuma, ratio, dakle intelektus,
intelektus, vladavinu razuma i to jednog tipa razuma. I tu vlada ono suziti ga. Suziti ga do krajnjih granica, svesti ga na nešto. A kad stvarnost koja je nesvediva biva svedena na samo jednu stvarnost, ona prestaje biti ono što je. Dakle, razum koji je sveden danas na puko sredstvo ostvarivanja ciljeva, ciljeva koje diktira ne um, ne um, ne ljudska narav, ne blaženstvo, ne sreća, ne moralna vrijednost, ne vrlina, nego zapravo diktiraju s jedne strane uspjeh, korist, dobit, manipulacija. I sve to kad sabijemo u jedno, onda dobijemo vladavinu instrumentalnog razuma. Instrumentalni razum. Kad se dakle razum koji je otvoren za beskrajno, jer upravo tu, na toj ljudskoj činjenici, otvaramo se beskrajno. Stojimo pred tajnom, strepimo pred tajnom, drhtimo. I naravno da pomoću njime i istražujemo, pomoću njega mislimo, istražujemo, otkrivamo. Ali onda kad se on svede na ono jedno, stvarnost koja je nesvediva samo na to, kao što ste rekli, ako ga svedem samo na vjeru, fideizam, ideologija, kao što s druge strane, ako ga svedem samo na jednu stvarnost, imamo opet neku vrst ideologije. I on prestaje biti. Dakle, moglo bi se reći da na velikoj većini kulturološko ili civilizacijske ravne danas zapravo mi nemamo više zdravoga razuma. Mi još imamo razum koji hoće samo manipulirati, koji hoće samo izvrtati, ali za koju svrhu, za koje ciljeve? Dobit, užitak, korist, povećanje materijalnog i tako dalje. Dakle, više on nema ciljeve. Ljudska sreća, ljudsko blagostanje, vaš subrat, drage uspomene, Miroslav, u Public Faith, kad govori o pojmu human flourishing, onda se podudara sa ovim što ja pokušavam ovdje protumačiti. Dobro? To je ono na koji način mi možemo uistinu definirati, uistinu spoznati i ostvariti, i kojim sredstvima ostvariti ono što uistinu čovjeku, kao čovjeku, priliči. Dakle, svesti uistinu dakle, tu stvarnost, dostojanstvo ljudskog razuma na jedno, upregnuti ga u jedno, znači ideologizirati ga, osiromašiti ga, sužiti ga, ja bih rekao zapravo znači dokinuti ga. Kao što će se povratno, iz druge strane, vjera na isti način u njezinom nekom sužavanju, u njezinom nekakvom jednosmjernom usmjeravanju i tako dalje, dogoditi ista sudbina, kako ste ih formulirali, bilo da je riječ o fideizmu, što je oblik fundamentalizma, bilo o sekularnim fundamentalizmima, bio on racionalizam, bio on instrumentalizam i tako dalje. Tako da vam se nekad čini ono, i ja sam baš kad ste spominjali Kanu, osvrtao se na to, ne, to čak nije bila Kana, nego neke svjetovne novine, napisao sam Requiem eternam recteracionis. Pokoj vječni zdravome razumu. Dakle, da je zdravi razum. Zašto? Zato jer u tom javnom diskursu često puta ono što odgovara zahtjevima zdravog razumskog razmišljanja, zdravorazumskog, ti ne možeš s time i to. Bez obzira što te on može etiketirati, ti si katolik, ti si protestant, ti si klerik, ti imaš crkvene stavove i tako. Ne, nego se ovdje radi o tome da mi svi smo baštinici jednog univerzalnog, sveopćeg ljudskog razuma koji ima vlastito dostojanstvo, koji je dan po našoj ljudskoj naravi i koji ima svoje unutarnje zakonitosti, ali koje onda u ovim posebnim situacijama i okolnostima ne dopušta se da one pokažu, da razum pokaže tu svoje istinsko, autentično dostojanstvo. Samo taj razum može ući u razgovor s vjerom.
Samo zdrava vjera, vjera koja je rasterećena svakog sužavanja, svakog ideologiziranja, svake jednostranosti, može se susretati i tu će ono stvarati. Jer vjera treba razum. Kao što razum treba vjeru. I ovo nije, naravno, demagogija, nego je ovo što unutarnje iskustvo, kako bih vam se drugačije mogao obratiti, kako bih drugačije mogao nešto sricati i napisati, argumentirati i dokazivati, kad se ne bi radilo o tome da vjera kao iskustvo živoga osobnog Boga, kao evanđelje živo, traži i komunicira u meni upravo s onim što je u istinu iskra božanskoga u meni. Možeš to nazvati duša, duh, možeš to nazvati osjećaj transcendencije, ali u biti to je naš um, naš razum. I zato polazimo od ovog temeljnog razumijevanja teologije, da li se oko toga slažemo, uopće nije bitno, fides querens in te, intelektom. Ali kako bilo, fides est sensus, da je vjera osjećaj, ali fides querens intelektom, ona traži um, ona traži razum. I tu se ono dvoje susreće, dakle nikakvo zatvaranje. I knjiga Nevjera i vjera u četiri oka upravo je to poručiti tom razumu, tom čovjeku, subjektu razuma, čovjeku koji razmišlja danas, vrhunskim intelektualcima, ali vi sužavate razum. Vi vrijeđate autentično dostojanstvo ljudskog razuma. Vi ga kljaštrite, vi ga osakaćujete, vi ga onesposobljujete. A to onesposobiti i učiniti takvim, jasno, pokazat će se što? Da je zapravo povreda ljudskog dostojanstva. Povreda onoga i vrijeđanje onoga što čovjek kao razumsko i slobodno biće po svojoj naravi jest. I naravno da onda iz toga proizlazi ono treba biti. Treba biti ono što čovjek po svom uistinu realnom određenju jest. Kako ga razumijemo? Naravno, racionalno, ali kako ga razumijemo vjerski kao sliku i priliku Božju. Pa povežimo onda to sa svetopisamskim pozivom, nadasve Isusovim pozivom, nametamoju. Vjerujte evanđelje, pokajte se, nije nekoliko suza, nego obnova uma. Vi ste već citirali apostola metanojete. Ja? Karl Barth, koji je popularan u našim krugovima, je bio duboko razočaran svojim protestantskim liberalnim profesorima, počevši s Adolfom Harnakom i drugima, jer je rekao da su oni upravo tim racionalističkim redukcionizmom izgubili Boga. Ja? I on ga ponovo otkriva. On je znao Brucošima u svom prvom predavanju na sveučilištu u Bazelu reći, između ostaloga, die wichtigste theologische Arbeit ist das Beten. Najvažnija teološka zadaća je molitva, moliti. Pa malo još refleksije o toj duhovnosti, jer nas i naša braća s istoka podsjećaju, bit će tu neki u petak kad ćemo voditi tako preko dunavski dijalog, jer oni su uz manje razuma sa svojim crkvenim ocima koji su ipak naglašavali upravo to iskustvo, taj mistični doživljaj, jel, manje racionalno i institucionalno shvaćanje Boga, vjere i tako dalje. Oni nas stalno podsjećaju i kritiziraju zapadnu misao, pa i zapadnu teološku misao, da je odviše racionalna, jel, i naglašavaju duhovnost. Onda se pojavljuju ta nova gibanja, sada u naše vrijeme, evo u našem gradu govori sada Tomislav Ivančić, kojeg većina i vas znate i koji je kod nas isto predavao, koji naglašavaju iskustvo, duhovnost. Vjera je susret sa živim Bogom, jel, bez obraćenja nema pravo kršćanstva i tako dalje. Kako bismo mogli, dakle, između zapadnog
naglaska na racionalnosti, razumnom pristupu i tog istočnog naglaska na mistici, na tajni, jel? Gdje možemo naći tu ravnotežu? Meni se čini da je tu potreban veći dijalog, pa i u samoj teologiji. Mi na zapadu moramo istočne crkvene oce više proučavati, a i njima bi bilo od koristi da naše zapadne, recimo Augustina, malo više proučavaju. A tako smo se zatvorili u neke svoje blokove, jel? Svoje kurikulume, da ne imamo dovoljno tog, ne samo interdisciplinarnog, nego ako hoćete interspiritualnog dijaloga. Dajte malo razmišljati, sad ste i dekan, evo, Katoličkog bogoslovnog fakulteta, imate profesore različitih stupnjeva, specijalizacije i vjere. Što učiniti? Kako, mi smo ovdje malo bliže, kažem, istoku, pa se možda više tog prometa ovdje događa, i ovaj tjedan posebice će toga biti. Što biste nam rekli, dakle, o metanoji, novom umu, molitvi, duhovnosti i potrebi da jedni od drugih učimo kako bismo stigli do neke veće zrelosti i intelektualno-duhovne ravnoteže koja je tako bitna za zdrav kršćanski život, za zdravu zajednicu. Hvala vam. Evo, zapravo vaša razmišljanja već na neki način utiru i put. Ja mogu samo sada odgovorima, a oni mogu biti samo afirmativni. Da. Mi znademo isto tako da znanstvena definicija teologije, kakvu nam je ostavio sveti Anselmo, na koju se uvijek vraćamo kao meritor, kao barem za našu katoličku teologiju, kao meritornu, ali mislim da je to obilježje i zapadnjačke i tako. I u knjizi sam ja malo, i ne samo na Barthov bunt protiv racionalističke liberalne teologije, nego je onda još i nakon toga i na Bonhoefferovo takozvano svjetovno kršćanstvo i tako. Malo i o tome promišljao da li bi to mogao biti izlaz. Vi ćete razumjeti da dolazim iz jednog specifičnog eklezijalnog konteksta, iz jednog specifičnog eklezijalnog iskustva. I to nije kaput kojega ja mogu skinuti, zamijeniti drugim. To je nešto što te iznutra oblikuje, pa onda naravno ja imam svoj katolički odnos prema tome, ali je činjenica ta da pratim vašu misao u tom dijelu, da znam o čemu govorite, da sam kod kuće s tim. Ali postoji ona starija, da zapravo mi moramo, kogod zapita razloge nade koje je u nama, iznijeti obrazloženje. Zašto vjeruješ? Postoji li Bog? Što je to vjera? Što ona nosi sa sobom? Kako je iskustvo? Što je to evanđeosko iskustvo? Obraćenje, metanoje, koja pogađa u samom svom nazivu, ali ne treba, u samom svoj izričaju, ali ne treba robovati uvijek riječima. Ne treba uvijek robovati samoj riječi. Ne zahvaća ona samo onu našu umnu ili intelektualnu dimenziju. Nego ono obuhvaća ono najrafiniranije, ono najviše, ono najsuptilnije u nama. Ono čvorište gdje se mi odlučujemo, paskalovski govoreći, biti između anđela i životinje ili htjeti biti anđeo, ali to nismo. Htjeti biti životinja, ni to nismo. Nego tu nepodnošljivu sredinu, to biti čovjek na sliku Božju. To činjenica da je Bog sam htio uzeti na sebe to. U Isusu Kristu on je to učinio. On je postao jedan od nas. Inkarnacija je upravo sjedinjenje sa svakim od nas na neki način. Dakle, da, u ogledalu gledam sebe, ali misao leti tamo. Da je Bog u Isusu nastanio ovo što ja sada jesam i što ja sad živim.
tu ljudskost, to čovještvo, tu ljudsku narav. Vidite, odakle onda polazi misliti ljudsko dostojanstvo, misliti međuljudske odnose, kako komunicirati, kako graditi mi kršćani na tom temelju. Kad se dođemo onda do ekumenskog. Ja vas mogu malo i sablazniti to reći, imaš stvarno, imaš niski prag tolerancije, zapravo nulti, zero tolerance. I to. Jer da znademo promisliti da li ono što ljude razdvaja i što udaljava međusobno je presudno. Ili ono što ih okuplja, ono što ih čini sličnima, identičnima, za ne reći tako, ono što svi zajedno nose u sebi, nije li to ono najpresudnije i najbitnije? Evo, tako da često puta želimo razgovarati o razlikama, a uvijek zaboravljamo sličnost. Da smo svi nositelji Imagodeji. To za cijeli ljudski rod. Da. Za cijeli ljudski rod. Ali da smo vi i ja, Peter, nositelji dara novoga stvora. Je li ko u Kristu? Novi je stvor. To je ta nova slika, ozdravljena, otkupljena, spašena, oslobođena po Bogu Isusu Kristu, u sili i snazi Duha Svetoga, i da smo dionici toga. E, dobro, vraćajući se sada još vašem pitanju, dakle, da zahvaća to obraćenje ono najbolje u nama. Najbolje. Najbolje u nama. I to nije privilegij za neke. To je dano svima. Dano je svima. Poziv je upućen svima. Isus je crkvu poslao svima. I to, naravno, taj dar. Obratiti se onom najboljem, a ne da nas ima 1.200.000, a vas ima tamo šačica. Pa bolje skrivaj te brojke, čovječe Božije, jer kad gledaš svijet kakav je danas, onda je najbolje da nema ni jednog kršćanina na svijetu. Pored nuklearnog naoružanja, pored genetičkog inženja, pored tolike nepravde, pored tolika, bilo bi bolje da nema nas ni jednoga. Jer s druge strane, raste eksponencijalno i naša sramota. I odgovornost. Da. I odgovornost. Ono najbolje u nama. Dakle, da se ono obraćanje ne svodi na pitanje prnja. Što etnokulturološki, etnološki, folklorno ima svoj smisao, ali obraćanje se ne svodi na pranje i iz ormara iznašanje starih prnja. Nego obraćenje zahvaća u čovjeku najbolje. Ovo je poruka Ruđeru Boškoviću i trustu mozgova na Ruđeru Boškoviću. Tamo, u tom najboljem, događa se obraćenje u nama. I mi smo svi nositelji isto tako. Samo govorim u toj metafori. Da mi, jasno, se tiče onog najboljeg u nama. Najboljeg. Ovo nije podjela ljudi na pametne i glupe, na učene i neučene. Ne. Nego da se obraćenje obraća onom najboljem u nama. Najboljem. Da obraćenje nije gibanje od točke A do točke B koje uključuje jučer sam se zvao ovako, sutra ću se zvati onako. Ne, to nije gibanje. Nego da obraćenje znači preobrazbu onog što čovjeka naravno čini čovjekom, onog najodlučnijeg u čovjeku, i to bez ostatka. Bez ostatka. I sigurno, nekad se, ja ću vam reći, u katoličkoj teologiji, pa i u katoličkoj crkvi, pozivati zajednicu vjernika, katolika na obraćenje, je bilo gotovo smatrano kao hereza. Jer je obraćenje smatrano intelektualni čin prelaska iz jednog na drugo. Kad si ti jedan put katolik, nemaš se više što obratiti.
A danas vidimo da ne možemo dovoljno naglasiti potrebu našeg obraćanja. I to neću suziti to na konfesionalno određenje, nego svih nas kršćana da se obratimo. To je to zahvatiti u nama. Dakle, još uvijek obraćanje nije zahvatilo u nama ono najbolje u nama. Onamo gdje se odlučuje o životu i smrti, o vjeri i nevjeri, o dobru i zlu, tamo. Tamo. Jer svi u saboru koji donose protubožje, protuljudske, nemoralne zakone, sve smo ih pokrstili, nisu obraćeni. I razumijete što govorim? Do you follow me? U ekumenskoj, naravno, perspektivi da od jednih drugih imamo što, naravno, učiti. Vi ste dobro naznačili onu britku razliku koja postoji između zapadnjačke teologije, zapadnjačkog mišljenja. Otaca koji su nas naučili tako i koji su nam to namrli. Opet ću reći, nije to kaput kojeg možeš skinuti pa reći idem sad obući onog istočnih otaca, istočne teologije, istočne tradicije, pa ću navući na sebe taj kaput. To ne ide tako. To ne ide tako. To moramo znati prihvatiti. To moramo znati prihvatiti. Ali da jedni od drugih možemo naučiti. I da uistinu se mora, kao što ste, hoćemo govoriti jezikom dvaju bubrega, dvaju plućnih krila, dvaju moždanih polutki. Hoćemo govoriti. Jedno bez drugoga, jedno je tek. Cjelina je tek kad su obje stvari na svome mjestu. Tek tada imamo cjelinu. Dakle, ovo uzajamno otvaranje i učenje jednih od drugih. Stoga prigovor stoji, na zapadu više čitati istočne oce, uzeti od vremena do vremena, ako je moguće i stalno, istočnu teologiju, istočne teologe, pa malo njihova promišljenja, iako naravno, gledajte, mnogi tekstovi koji su ovdje posrijedi, da ovakva istočna teologija ovakve tekstove proizvodi samo na zapadu. Istočna teologija na doslovnom istoku, rijetko ćete naći ovakve vrste tekstova. Nego to onda postoji jedan drugi problem, a to je možda opet pokrenuto iz nje same, ali ja sad neću davati izvanjske komentare, morao bi sam više biti unutra da bih mogao procijeniti je li to što ja mislim o tome tako ili nije, stoga ću se ustegnuti od takvog komentara. Ali da bismo se trebali više uzajamno. I zato nam naravno pomaže ekumenizam i ekumenski susret i sigurno da ga Katolički bogoslovni fakultet koji ima priličnu tradiciju, to su i vaši profesori, profesore Kuzmiću bili, koji su bili nositelji ekumenskog gibanja, nositelji ekumenskog dijaloga i susreta na ovim našim prostorima, pa sigurno nadamo se da nam se smiješi s Božjom pomoću, a to je uvijek onaj Božji smiješak, svjetla budućnost po pitanju ekumenizma i onoga što Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Zagrebu na tom planu ne samo može dati, nego je dužan dati. Mislim da je nepotrebno govoriti da još jedan proročki znak se upravo pokazao u govoru profesora Matulića, to je onaj sveti gnjev. Ali izgleda da vi imate evangelizacijskog duha. Vi ste prorok i evangelizator. Proroci, evangelizatori i sveci su nam potrebni. To je vaša teza u jednoj televizijskoj emisiji. Da, evo, vrijeme nam odmiče i ja sam uvodničar, ja ću iskoristiti, imam još jedno pitanje, ako možete kratko. Riječ je zapravo o jednoj osobi za koju sam... Aha, da, onda ćemo dati mogućnost na kratkim pitanjima, ali jedna osoba mi se nameće, iskače iz vaših knjiga, njoj ste čak osim roditelja posvetili Metamorfoze kulture. To je zanimljiva osoba, on je laik, nije teolog, pravnik po struci, ali je poznat kao najznačajniji religiolog na ovim, pa možda i šire prostorima. Riječ je o Željku Mardešiću, nekima možda poznatijem po pseudonimu Jakov Jukić. On je bio ovdje, on je i prije nekoliko godina posthumno primio ekumensku povelju. Profesore Matuliću, tko je za vas Jakov Jukić, odnosno Željko Mardešić?
kratko, a onda, evo, bit će prilike za nekoliko pitanja. Hvala. Željko, sad ćemo se sjetiti da se rodio na istom otoku na kojem sam se ja rodio. To je to, Hvaran, je li tako? Braćan. Braćanin. Postiranin. Ja sam Postiranin, rodio se u Postirima i Postiranin, a on je se rodio u Milni jer mu je otac službovao u Milni. Inače je podrijetlom s otoka Visa, Komiže, Mardešić. Sjetit ćete se po sardinama, odnosno tvornici prerade ribe, Mardešić koja je propala, nije jedina, ali zanimljivo, Postirska nije. Tako da dolazimo, rođeni smo na istom otoku, dolazimo iz iste biskupije, boduli smo, otočani. I sad, kad bi pustio ovaj emocionalni dio da govori iz mene, gotovo da bi izmamio sebi suze, ali neću. Naučio me da je u životu ipak od svega istinita ona što kaže Isus u Ivanovom evanđelju. Ako ostanete u mojoj riječi, što će nas osloboditi? Istina. Ali u njegovoj riječi. Da će nas jedino istina osloboditi. I pa u povezanosti sa ovim knjigama ne odišu nekim osobitim dogmatskim pristupom. One se nipošto ne libe ne iznijeti katolički stav koji je moj stav. Mišljenje, koje je mišljenje za koje pretendiram da je mišljenje crkve. To nije samo kad je posrijedi uzimanje, služenje i tumačenje Božje riječi, nego kad su posrijedi određene analize, kad se rabe i katolički autori, kad se rabi i živo crkveno učiteljstvo koriste. I to. Ali se ona proteže upravo u tom smjeru da se ono što se po kuluarima govori, ono što se naklapa, nagađa, ono što se u konkretnom kontaktu sa živim, konkretnim ljudima čuje, da se podigne ipak na jednu razinu koja priliči vjeri, priliči zajednici, priliči ovaj crkvi i da se iz toga dade ovaj neka analiza. To me naučio. To me naučio, dakle, ne da se može to uspoređivati na bilo koji način, jer nisu ni sličnosti sa rascjepom u svetima i nečim takvim, ali evo to me naučio. Naučio da jedino istina, da je Isus u pravu i da on to svojim životom svjedoči, jedino istina može čovjeka osloboditi. Samo istina. Ali ono što slijedi prije, ako ostanete u mojoj riječi, ne bilo koja istina, ne bilo kakva istina, nego istina koja je vječna, neprolazna, koja je za nas trpila, koja se za nas utjelovila, koja je živjela, trpjela, pokazala nam je put, dala je svoj život za nas. Dok mi bijasmo puni grijeha, bezbožni, ona je za nas dala svoj život. Ta istina. Istina vjere. Božanska istina. I to je ono kod njega što je bila vjera. Silna vjera. A opet s druge strane znanstvenik, metodolog, kako ste rekli sami, religiolog, priznati sociolog religije kod nas, jedan od ponajboljih društvenih religiologa, broj jedan, zapravo utemeljitelj te discipline na ovim našim, ne samo hrvatskim, nego i širim prostorima i to. Istina i vezano to za vjeru i naravno mislit, zapažat. U jednoj stvari je prednjačio u svakom pogledu i to, a to je sve novine čitao. Niti jednu novinu ne čitao. Jer je htio, jer je znao da mu kroz praćenje dolazi u doticaj sa trendovima, sa mišljenjima, i to za njega kao sociologa religije, kao društvenog religiologa je od prvorazrednog značenja. Dnevni tisak,
tjedni tisak, mjesečni tisak je za takvog znanstvenika, za takvog čovjeka literatura. A za teologa povratno može postati otegotna okolnost da te uvuče u ono prizemno, u ono bizarno, u ono efemerno, što te udaljava od onog, naravno, bitnog. Evo. Željko je tata, mama, brat, prijatelj, zagovornik sada kod oca na nebu. Duša, duše, učitelj mišljenja, dobar, dobričina, pošten čovjek, iskren, moli, to je na Brački, moli, čuvaj se mali. Evo, to je Željko Mrdešić. Evo, tako smo ga i mi upoznali. Hvala. Da. Imate li vi možda pitanja? Ne? Ja ne bih više, ali javljao se gospodin, zapravo imamo svi puno pitanja, ali profesor Matulić ima obveze koje ga čekaju rano ujutro. Ovaj tjedan je vrlo krcat za njega i mi smo zahvalni njemu i njegovom vozaču Rabekovcu i svakog gospodinu Povečiću da su izdvojili to vrijeme i došli do Osijeka. Mi ćemo taj dijalog nastaviti svakako, ali da ne ispadne da smo isključili neke od vas koji ste se javljali, mislim da se gospodin Kralj prvi javljao. Pokušat ćemo negdje zaokružiti, a vi knjige, ova knjiga je nabavljena, koliko ja znam, u većem broju. Metamorfoze kulture su se ovdje širile, prodavale, o njima se razgovaralo. Uglavnom, ja ću ipak ovako pitati, a što nam sada pripremate ili kao dekan nećete stići? Ha, ha. Prevario sam ih. Jeste? Prevario sam ih, jer su valjda mislili treba ga spriječiti da dalje piše. Da ne piše više. A onda znaš kako je onaj mudar upravitelj koji uvijek u zalihi ima dobra mnoga i to. Ja bih rekao, ako smijem ovako samo baciti vašem doktorantu Fra Bekavcu, uzeti mikrofon, dakle diktafon, i kada profesor Matulić progovori, staviti mu ga tu negdje blizu. A to će se vrlo lako pretočiti u tekstove. To je sjajna ova ideja. Ante, ovo je sjajna, ali ti si poput Marije, ja moram njemu reći. Ti si poput Marije koja sluša, stavlja sve u sebe i sve prebire u svome srcu. Evo, to je Ante. Tako da on ima jedan diktafon duše, ali svakako da faktički to stoji. Ako mala šala, apsolutno ne, apsolutno ne. Apsolutno ne. Pitanje je bilo... Čekaj, nije nam rekao na čemu radi, prevario ih, a ne znamo kako. Nije rekao, nije nam otkrio. Možda ne želi. Nije istina. Ne bi on najavio, ne bi on to tako dobro, rekao. Dobro, već sam se na 2-3 mjesta malo istrčao i to. Istrčao, pa ću evo podijeliti s vama, iako neću to produbljivati, da vam kažem cijeli polazište i to. Uviđam da u odgojno-obrazovnom sustavu, ne samo Republike Hrvatske, nego uopće našem zapadnjačkom odgojno-obrazovnom sustavu, u visokoškolskom sustavu, sveučilišta, znanosti, uopće gubi se, što je opet jedna te ista priča, samo pod drugim vidom, gubi se gotovo da ispada iz upotrebe. Sam pojam. A onda pogotovo da se pitamo, ma čekaj, kome ćemo se obratiti? Ko su takvi? Reći ću vam koji je pojam posrijedi. Ko su takvi? Ko su ti kojima se mi možemo pouzdano obratiti da će nam prenijeti to? I gdje je izvor toga? Gdje i ti koji su takvi imajući to, gdje su se oni sami napojili? Mudrost. Samo znanje, samo znanost, samo razum, a mudrost. Evo. Međutim, u jednom specifičnom kontekstu, jer o mudrosti se danas ne može govoriti kao u ranoj akademiji, neposredno nakon osnivanja. O mudrosti danas moramo govoriti u kontekstu suvremene kozmologije, suvremene biologije, suvremene prirodne znanosti u cjelinu,
suvremene tehnike, suvremene biotehnike, suvremene medicine. Jer kad znamo koliko učimo o njima, koliko znanja stječemo, da činjenica svaki 5 godina se kraće, da nas udvostručava ljudsko znanje, i pitamo se, naravno, koji tip znanja se udvostručava, kad s druge strane, već 50. godina tamo Paul Valéry, gotovo, ako se danas još spomene pojam vrline, kreposti, onda je to u pežorativnom kontekstu. Danas o tom pojmu više niko ne želi govoriti. Gotovo da ne igra više nikakvu ulogu. Odatle krećem? Od onog što odlazi zaboravljeno, od onog čemu se ne pridaje nikakva važnost, ali ono bez čega mi ne možemo, ako želimo ostati to, mi ne možemo. I stoga se pita gdje su danas izvori mudrosti? Gdje struji mudrost danas? Ko su mudri ljudi danas? Odakle su se oni, ako ih možemo odrediti kao mudre ljude, u kontekstu jedne civilizacije, jedne kulture koja živi totalni zaborav mudrosti. Totalni zaborav mudrosti. I svejedno je radilo se, ne osvrćući se sada na prvu Korinčanima i sukob ili polemiku ili sraz između ljudske mudrosti i Božje mudrosti. Ne, ne. Nego mudrost. Vi imate silno pametnih ljudi. Ljudi koji su akademici, koji imaju silne titule, koji su, imaju, ostvarili su u životu sve, ali kad progovore, oprostite, govore notorne gluposti. Gdje im je mudrost? Gdje je mudrost? Od takvih, jer mudrost nije nužno vezana za starost, nego je mudrost nužno vezana za zrelost. Zrelost traži mudrost i mudrost jest u zrelosti. Dakle, imamo ljude koji su puno toga u životu ostvarili, a zapravo su još uvijek, rekli bismo, nezreli. Jer ne nose mudrost. Nemaju mudrosti. Fali im mudrosti. Ne šire mudrost. Evo. Ali dakle, u ovom najstrožem kontekstu. Mudrost u kontekstu znanstveno-tehničke civilizacije i naravno, ne obuhvaćajući naravno sve, nego neke posebne teme, htio bi, evo, time. Hoće li se to uspjeti za vrijeme dekanske službe, hoće li, to je već neko vrijeme u meni fermentira, promišljam, čitam u tom smjeru, sabirem literaturu i tako dalje. Kad će doći onaj trenutak da će to puknuti, to je to. Idem sada to ostvariti, možda uzme još neko vrijeme, pa se u međuvremenu možda pojavi nešto opet drugo, ali to svakako bi želio napraviti. Dakle, očekujem u knjigu mudrosti, ovo je vrlo značajno naglašeno, tu moramo svi mi plivati o mudrosti. Da, knjige mudrosti imamo već prije, knjiga Evanđelja u onom svetoj biblioteci, da. Pa treba i jedno i drugo čitati. Tražiti i mudrosti, spasenje, obnovljenim umom, sazrijevati, biti zreli ljudi. Gospodin Kraljik. Imaš ti tamo negdje mikrofon neki ili? Ja, čujete me. Je, je. Pogrešno ako nam je zemlja ovakve dubokoj moralnoj duhovnoj krizi, a toliko je puno vjernika.
Hvala vam na pitanju. Zapravo, kako to obično biva, već u vašem odgovoru, u vašem pitanju se nazire i odgovor. Mogu bi samo reći na ovo vaše razmišljanje sapienti sat. Ali evo, odgovorit ću vam riječima iz meditacije. Da, meditacija Benedikta XVI. Koji je održao na samome početku sinode biskupa posvećene novoj evangelizaciji za navještanje vjere, koja još uvijek traje. I onda kaže, htijući nas približiti sada, što znači ta nova evangelizacija, to je odgovor što činimo krivo. Prva riječ, prva inicijativa, prvi poticaj, prva aktivnost dolazi od Boga. Mi koji smo pozvani na suradnju s Bogom, na kraju ono što činimo treba se pokazati teandričkim, kao da je to Bog učinio, a ne kao da smo to mi učinili. Iako mi, naravno, smo pozvani surađivati s njim, ali prva, vidite, prva riječ, prva inicijativa, prvi poticaj, prva aktivnost od Boga. Činimo krivo, moj odgovor je, previše je prvoga ja, pa ja, pa ja, pa naših visokih i niskih, srednjih i ne znam kojih, previše sobom. I nije da ne postoji volja da čovjek vjeruje i da nosi tu vjeru, ali je potrebno danas svima nama preispitati tu vjeru, kako kaže Pavao, jesam li u vjeri. Je li u meni stanuje misao Kristova? Je li me nosi osjećaj Kristov? Eto. Nova evangelizacija nije ništa drugo u ovom razumijevanju, kako sugerira Benedikt Papa Benedikt XVI, nego staviti stvari na pravo mjesto. Staviti stvari na pravo mjesto. Dakle, ne treba nam nikakvo novo evanđelje, pa se vi skandalizirate. Ma kakva nova evangelizacija? Ma nova, stara, svejedno ti je. Samo da postaviš stvari na pravo mjesto, da se zna što je na prvo, što je na drugo mjesto. Evo, tu ćemo onda zasigurno kao kršćani moći dati plod obraćenja za život svijeta i za naše spase. Samo ukoliko to poslažimo. Ali to izgleda joj tek sebi moramo posvijestiti. Ali vidite da svijest raste. Vidite kako ona polako raste. I to nije djelo ljudsko, nego to je djelo Božje. Dogodit će se jedanput da ćemo se jedno jutro ustati u ovoj našoj hrvatskoj sredini i da ćemo se iznenaditi koliko će biti prisutno upravo te svijesti, tog duha u ljudi. Ja mislim da ćemo mi tu negdje sada i zaključiti, jer pozvali ste nas sve ad fontes na izvore. A sad kad je već 50. obljetnica velikog obnoviteljskog sabora, jel? Dobro je to naglasiti. A u ostalom dolazi nam i dan reformacije uskoro, pa se prisjećamo toga i iz tog kuta gledano. Jel? Svi se mi moramo vratiti na izvore, svi se moramo okrenuti Kristu i tek onda dolazi adžornamento. Jer inače nemamo šta posadašnjiti ako nismo stvari stavili, kao što ste vi lijepo rekli, ono što treba biti na prvom mjestu. Hvala vam najljepša, ja znam da bi tu još bilo pitanja, ali evo već smo lijepo vrijeme skupa. Hvala svima koji ste došli. Nemojte zaboraviti, sutra nam dolazi Filip Jenci, njegove su knjige već tu, tri su knjige njegove prevedene. Razvikani pisac, milijunske naklade. Mi smo, nažalost, mali narod, pa kod nas, kad se knjiga tiska u 1000 primjeraka, dobro, ove Matulićeve se tiskaju većem
većim nakladama. Ja vam svima preporučam da ih nabavite, a sutra će dakle biti razgovor sa Filipom Jencijem i njegove će knjige biti predstavljene. Zatim nam imamo u petak i ekumenske razgovore, dolaze nam neki vaši kolege i nastavit ćemo u tom dobrom duhu. Budimo mudri ljudi, budimo novi ljudi, hodajmo u svjetlu pa nas tama neće obuzeti. Još jednom, pođite u radosti Gospodnjoj, budite svjedoci osobnoga i živoga Boga. To sam primijetio u vašoj teologiji sve češće. Da. Mir Božji sa svima vama. Zadržite se malo, pogledajte još koje knjige, porazgovarajte i vidimo se sutra. Hvala i laku noć. Hvala gostima. Da li vam je želja da se ljudi spase?